Stjepana Mesića. I sada Stjepan Mesić prije nekoliko dana javno je obznanio da će on odlikovati i dva stara kadra komunistička i jugoslavenske one države. Znači da su oni zaslužni za stvaranje Hrvatske. No. 91. godine nisu nigdje bili, niti do danas. Evo ja prvi puta sam pročitao. Znaš kako se oni zove? Pa evo, ne mogu, ne, ja imam taj članak, ali to je važno da ni ljudi, ni sami, ja sam mlađa generacija, ja se ti kadrova komunistički stari ne sjećam, ali ja evo jednostavno ne mogu reći ni jedno ni drugo ime. Ali šta je važno? Važno je to da je Đapić podržao da Mesić njih odlikuje. Da je Đapić rekao da ja sam za to da se oni odlikuju. Ali šta je važno? Važno je to isto da Đapić... To je pravaški. Pa, to nije pravaški, a pravaški dalje pravaški. Pa čak pozicija Stipe Mesića je jasna. Pa, meni je čak i razumljivo i shvatljivo da ih on hoće odlikovati. Pozicija Ante Đapića nije jasna. Ali vi znate da je nekad pokojni iz Nacionala Pukunić objavio dosije da je Ante Đapić bio djelatnik KOS-a. Da Đapić nikad nije reagirao na taj članak. To ne znam. Da, to je bilo objavljeno u Nacionalu. To je spominjano, ali ne znam da je ovaj... Da je nikada nije, da, u Nacionalu je bilo objavljeno. Da li vi znate da je prošle godine Đapić izjavio sljedeću izjavu? Tito je imao i pozitivni stvari, otpor Staljinu 48. Ustavica 4. Bio je 91. dobra stvar. Vratio je Istru i Dalmaciju u Hrvatsku. To je rekao Ante Đapić. Pa da li je to pravaš? Da li su to, slušaj, da li je to ovako, pravaš? Neke, je pravaš, ja mislim da sam da li, ja pravaš. Da li je Tito imao neki dobri stvari 91. godine? Pa Tito je kriv za razaranje po Hrvatskoj, za ubijanje. Jugoslavenska narodna armija je vršila zločine. Dražine, ne bi to tako. Pazi, ja sam vrlo oštar kritičar Josipa Broza, međutim, o povijesti ne dozvolim da se govori nikako drukčije nego li datumima i činjenicama. Ja se s Đapićem ne slažem. Ali Titova 74. I što je još spomenuo? 91. ne, nikako. Otpor Staljinu, da. Zapravo, Tito je, za razliku, evo sad, kad si me baš povukao za jezik, za razliku od predsjednika Mesića, koji kaže kako je Tito kroz karijeru imao pogrešaka, ali da je u načelu bio u pravu. Ja tvrdim suprotno. Tito je bio u načelu potpuno u krivu, ali je kasnije. U startu je bio u krivu, a kasnije, tokom karijere, imao je ispravnih poteza. I sad bismo mogli ti i ja polemizirati. 74. potpisujem da, i ja. Da, ali... Iako da nije bilo Tita, sve bi se to drukčije razvijelo. Ali Tito imao i Goli otok, i Lepoglave, i Udbu, i oprosti, ubijanja. Đapić, sve to je sve to u redu. Međutim, Đapić ne fali, od Đapića nemam šta pozitivno reći. Ali 74. nije Goli otok. Ustav koji je donesen 74. je koristio nama u naše vrijeme, ne možemo da, ali 91. godine šta je dobro? 91. nikako, ne 91. ali otpor Staljinu i ali, to te dvije stavke ili podržavaju. Ili da je Tito vratio Istru i Dalmaciju. 43. godine je vraćena od strane ovako, Ante Pavelića. Dražene, o tome, o vraćanju to je, Italije, to je tema za pola sata. Da, to je tema da o njoj raspravljamo, recimo gospodin Goldstein ili gospodin Tvrtko, Jakovina i ja, a nećemo ti ja. Da, jasno, to ne vrijedi dvije fraze i parole. Evo ja ponovo pozivam gospodina Goldsteina, Tvrtka, Jakovinu i ako nema problema nek dođu obojica pa ćemo raspraviti o događajima od 41. dalje. Međutim, ostanimo mi na Đapiću. Ali politika HSP-a, Ante Đapića, nije koalicija sa HSDP-om, nije koalicija sa HNS-om. Politika HSP-a treba biti samostalna politika, razborita politika, politika služenja narodu, politika na ideju doktora Ante Starčevića. A danas politika HSP-a se vodi na osobnim interesima. Ili Ante Đapić izjavljuje, pozivam Srbe da se vrate u Hrvatsku i ja ću riješiti stambena pitanja. Znate ko se danas nalazi u Srbiji? Oni koji su pobjegli, koji su bili zločinci i koji su ubijali. Svi oni pošteni Srbi koji nisu ubijali, oni su danas u Hrvatskoj. Ima i oni koji su ubijali danas u Hrvatskoj. Od Rade Leskovca koji je bio u Šešeljevcima ili od danas u Saboru Stanimirovića koji je vadio krv 2 sata prije u hangaru našima prije nego su ubijeni na Ovčari. Ima. Imaš ti dokaz? To se zna.
I danas i Pupovac, meni, kad ja vidim Pupovca na televiziji, on vodi čisto srpsku politiku. On vodi politiku ne Srba u Hrvatskoj, nego Srba u Srbiji. Bil ti sa mnom polemizirati? Ja se s ovim baš i ne slažem, zadnje što si rekao. Ja, ovako, što se tiče Pupovca, ja smatram da je on jedna izvanredna varijanta da bude na čelu srpskom narodu, da je dobra varijanta i za Srbe i za Hrvate. Pupovac je prvenstveno obrazovan i inteligentan čovjek. I njemu je jasno da Srbi sukobom sa Hrvatima u ovom trenutku u Hrvatskoj ne mogu profitirati. I Pupovac ne vodi politiku sukoba Srba i Hrvata. Ja bih bio jako sretan da hrvatski Srbi poslušaju Pupovca. Da je slučajno Jugoslavija, da su Srbi superiorni. Ja ne znam, bi li ja tada želio osobu poput Milorada Pupovca da bude na čelu Srbima. Ali u ovom trenutku, povukao si me za jezik, morao sam, ali ostanimo. Želi Srpsku banku u Hrvatskoj, mi smo protiv. Dobro, kad pređe granicu, onda ćemo ga zaustaviti. Želi Srpsku zastavu da u Hrvatskoj. Slušaj, kako ćemo Srbi dati glasove ako to ne želi? Ali kažem, ajmo. Da, to je politika. Ajmo, hajdemo mi ostati na ovim našim pravaškim problemima. Dakle, i što smatraš, bio si danas u USKOK-u. Jel to tebi uvjerljivo izgleda? Kako misliš da će to sve skupa završiti? Jer moje osobno mišljenje je sljedeće. Pa, da je pravna država funkcionirala, da bi Đapić odavno bio u zatvoru. Međutim, ja ti moram reći sljedeće. Ono, odnosno, zapravo dopuniti. Govorit ćemo onome gdje se slaže. Tako. Ti si rekao kako je Đapić bio miljenik vlasti i kako je surađivao. Pa ja to znam bolje od tebe. 95. godine mi smo trebali smijeniti, sad ćeš čuti nešto što nisi čuo. Da, znam. 95. godine smo mi trebali smijeniti Đapića, jer je tada glavni stan od 25 članova, nas se 14 našlo da ga smijenimo kad smo vidjeli o čemu se radi. Kad smo vidjeli da na najprljaviji način prodaje našu pravašku politiku, prodaje naše ideje zbog svog interesa. Dakle, on je na vrijeme dobio iz HDZ, jer tada je bio pijun HDZ, on je na vrijeme dobio informaciju da će biti izbori, pa mu je predloženo da na sjednici glavnog stana, da nas ne obavijesti da će biti točka dnevnog reda izbori, nego je stavio dvije nekakve banalne točke dnevnog reda. Prva je bila vanjska politika, a druga unutarnja politika. I onda ustaje pokojni Velimir Kvesić. Kaže, u mrtvima sve najbolje, ali nemam ja što dobro o tom čovjeku reći. Ali dobro, mislim, je li Velimir uopće bio svjestan što... Velimir predlaže da se dopuni dnevni red novom točkom. Točkom izbori i pod točkama biranje predsjednika izbornog stožera i biranje nositelja liste. A ne i određivanje liste. Ja sam tražio riječ i nas nekoliko. I pitamo kako možemo raspravljati o izborima kad izbori nisu raspisani. I na koncu kako možemo raspravljati o postaviti tu točku u dnevni red. Točku dnevni red izbori, kako je možemo postaviti pod razno na sjednici. Pa treba ljude o takvoj točki dnevnog reda obavijestiti 3 mjeseca ranije. Jer u toj točki dnevnog reda se vidi naš dvogodišnji ili petogodišnji rad. Zato se treba dobro pripremiti. Ko ima pravo ubaciti ko kukavičije jaje bez da, ali mislim to je sve napravljeno planski. Jer je nas tada bilo samo 14 ili 15 na glavnom stanu. Uglavnom Đapić, pošto je imao svojih, on je računao da ima svojih 10-2, on je mislio da je od tih 14, da je 12 njegovih ljudi. Međutim, okrenuli su mu leđa neki koji su bili do jučer njegovi. Ali on je svejedno izglasao to što izglasa. Izabrao je sebe za nositelja liste, izabrao je sebe za predsjednika stožera. A listu nije birao da može manipulirati članovima HSP-a, da ga moraju slušati, pa će prema posluhu postavljati ih na odgovarajuće mjesto u listi. I normalno, mi smo tada shvatili o čemu se radi. I oni koji su bili neodlučeni, tada bilo im je jasno i nađe se nas 14-15, dogovorimo se da sazovemo novu sjednicu glavnog stana i veli smijenit ćemo Đapića. Međutim, šta se događa?